Kome smeta pozdrav Za dom spremni, taj nije Hrvat. Taj koji je zabranio taj pozdrav nema veze sa hrvatstvom. Pozdrav Za dom spremni je pozdrav hrvatskih branitelja koji su na prvoj crti s guštom pjevali Čavoglave i govorili: Za dom spremni, uđite gospodo duboko, duboko, duboko. Duboko u smisao, nemojte miješati 41. već Domovinski rat. To je ponos, to je dika. Zar su mnogi branitelji svoje živote dali da bi se nešto zabranjivalo? Nemojte to činiti ako vam smeta marš sa vlasti. Počevši od Kolinde masonke, od Plenkovića koji nema veze sa hrvatstvom, od Pupovca četnika, cijele stranke HNS-a i cijeli SDP. HOS i hrvatske branitelje nemojte iskrivljivati, već se ponosite s njima i budite primjer. Ako vam to smeta, marš van iz Hrvatske.